Gotovo preko noći pokraj semafora u neposrednoj blizini Doma zdravlja osvanuli su ovi znakovi. Gradonačelnik kaže preko Boninova prema Pilama moći će osim interventnih službi i Libertasovih autobusa samo oni s posebnom dozvolom grada, poput službenih automobila županijskih, gradskih ili sveučilišnih službi. Vjerujem da ćemo ovim riješiti sve to skupa i u konačnici da će javni gradski prijevoz biti brži i učinkovitiji kada je Boninovo, dakle taj dio od Boninova do Pila, isključivo namijenjen njima. Taksi udruženje ovakvom odlukom šokirana i ogorčena, kažu, ona vuče brojne posljedice. To će se najviše odraziti na krajnje korisnike. Cijena autotaksi prijevoza će se povećati minimalno 30 do čak 70%. Naprimjer, evo možete s Montovjerne do Pila, je prije bilo 20 kuna, sad je već oko 35 okolo. Iz Lapada već se 12 do 15 kuna će biti skuplje. Još od najave ovakvog poteza i špekulacija o zabrani, u javnosti su se mogle čuti kritike. Brojni smatraju kako će zabrana stvoriti veća zagušenja u Zagrebačkoj ulici sve do Pila. Sad u zimskom periodu Zagrebačka ulica je bila od 7 smrtnih grijeha već zagušena u zimskom periodu. Ja mislim u ljetnome da će biti od autobusnog kolodvora do Pila će biti gužva, a kako će građani u onom dijelu grada doći do svojih kuća, ja mislim da će im treba minimalno 2-3 sata. Brojni su isticali kako je i potpuno kriva odluka bila vezana za parking mjesta i ograničavanje zone parkiranja samo za građane, a danas vidimo da je ona uistinu jedna uspješna odluka i da je riješila jednim dijelom probleme. Nije ih riješila u potpunosti, ali riješila ih je jednim dijelom. Drugim dijelom će oni biti riješeni u trenutku kada u 2021. godini stupi na snagu odluka u kojem će se oko grada moći voziti isključivo i jedino oni koji su nositelji PPK kartica. Taksisti se pozivaju i na zakon o cestovnom prijevozu koji ih izjednačava s javnim gradskim prijevozom te najavljuju apele prema resornom ministarstvu. Pa mi smo se već danas obratili Hrvatskoj gospodarskoj komori i oni su rekli da će nam dati pomoć pri savjetovanju i oni će se, mi ćemo se žaliti ministarstvu, a i oni će se isto žaliti. Ako su taksi vozila javni gradski prijevoz, onda nek puste sve naše sugrađane da koriste pokaze u taksi vozilima. Inače, u prvom razdoblju sve prekršitelje odredbe sankcionirat će prometna policija u dogovoru s gradom, a početkom ožujka postavit će se kamere na ovom predjelu. Dodajmo kako je nedugo nakon gradonačelnikove izjave iz grada stiglo priopćenje o zatvaranju pojedinih ulica u novogodišnjoj noći, u kojem stoji kako se od zabrane prometovanja, citiramo, izuzimaju vozila javnog gradskog prijevoza, to jest autobusi i autotaksi vozila.